gore, dva, još jednom, i gore, na prste, tako je. Još jednom, tako na slučaj možete vremena. Okay.
Pronto. Idemo još jednom na nečešće, malo jača. Čuj, čuj, nemojte se. 1, 2, 3 i... Može muzika malo jače. Thank you.
da se malo napit vodi, imamo još dvije samo pjesmice i to je to. Još dvije i to je to. Puštaj. Ovako, sad jednom, po drugom. Ručini, ručini s ramena, prekrsti i ručke nepukove. Sada nam ide vode nazad, vodi, sad. Nazad, strana, nazad i rad. Samo noga radi. Tijelo, tijelo, milije. Ovdje nije da je noge. Rukovima prstiju. Protezi nogu. Ako zdravio da radi, odsjeti se polo, kuka, protezi. Gotovo je. Malo da se opustimo na